Pozdravljam vas sve, drago mi je da sam danas ovdje. Prije ovog obilaska Pelješkog mosta imali smo koordinacijski sastanak, doduše na drugom mjestu u Komarni, budući da je prije ovdje bilo mjesto gdje smo održavali sastanke, ali kako se približava kraj radova, izmislili smo koordinacijsko tijelo u sam dole mjesto Komarni. Imali smo sastanak sa, naravno, Hrvatskim cestama. Tu je samo mi predsjednik uprave, gospodin Škorić, gospodin Legač koji vodi projekt. Sastanak je bio sa izvođačima i nadzorima koji su naravno nas izvijestili kako teku stvari ovdje na čitavom projektu cestovne povezanosti sa Južnom Dalmacijom. Ono što mogu reći kao ministar da sam zadovoljan, budući da evo nazire se kraj ovog projekta. Vidjeli ste da smo danas ovdje na mostu bez zaštitnih kaciga i bez onoga što je trebalo biti prije, budući da je most prošao tehnički pregled, pa formalno više nije, odnosno službeno više nije gradilište. Što se tiče ostalog dijela, znači most je gotov, što se tiče ostalog dijela, odnosno pristupnih cesta, ono što se u ovom trenutku može reći je da ćemo krajem srpnja otvoriti Pelješki most sa dijelom pristupnih cesta, točnije drugu i treću fazu, drugu fazu koja ide od Dubuke do Sparagovića i treća faza od Sparagovića do Prapratnog, ukupno 25 km pristupnih cesta, ponavljam, krajem srpnja, a ostaje nam još onih 8 km obilaznice Stona i naravno spoja na državnu cestu D8 koji bi trebao biti gotov do kraja ove godine. Ono što sam, s čime sam se upoznao na sastanku, da izvođači rade zaista u otežanim okolnostima zbog i ovog poremećaja na tržištu povećanja cijena. Budući da smo i taj dio pripremili, mi ćemo na sjednici vlade sljedeći tjedan ili tjedan iza toga donijeti odluku. Predlagač tog rješenja će biti Ministarstvo graditeljstva, tako da ćemo i taj dio regulirati. I naravno, to se ne odnosi samo na ovaj projekt, nego na sve trenutno projekte koji se provode u Hrvatskoj, budući da je ovo što se događa u Ukrajini, sam početak rata, poremetio mnoge stvari i činjenica je da izvođači, kad gledamo u financijskom smislu, rade u otežanim okolnostima. Dobro, datum otvaranja je upravo zbog onog čega što smo govorili malo prije i otežanih uvjeta u kojem rade izvođači. Mi za sada planiramo da je rok za obavljanje tehničkog pregleda 13.7. Dakle, još neko manje otklanjanje nedostataka, kraj, druga polovica sedmog mjeseca je realan rok za završetak ove tri faze koje je spominjao ministar, dakle 25 km nove prometnice. I kako sada stvari stoje, ovo što smo danas imali na koordinacijama, na koordinaciji zapravo taj rok je realan i dostižan. Sam datum otvaranja će ovisiti o protokolu, o mogućnosti dolaska ljudi koji će biti pozvani na samu svečanost. Govorimo da su dakle izvođači sad pod pritiskom, što zbog cijena. Do kuda su stigli radovi na pristupnim cestama? Radovi na pristupnim cestama su na trećoj fazi, u samoj završnici, znači radi se asfalterski radovi. Na drugoj fazi nam je borba praktički sa vremenom najveća na čvoru Brijesta. Dakle, radovi su u visokoj fazi gotovosti, znate i sami kad govorimo da je datum 13.7. ako smo ozbiljni ljudi, svi objekti i trasa zapravo mora biti u visokoj fazi gotovosti i oni jesu. Pojačane su aktivnosti izvođača, ja se zahvaljujem izvođačima još jedanput što unatoč svim ovim izazovima koje je spominjao ministar od povećanih troškova, korone i svega, da se oni drže rokova i da su dodatno mobilizirali svoje snage. To je samo dokaz da smo na javnoj nabavi dobili dobre izvođače, da su sposobni i unatoč svim ovim poskupljenjima izdržati i održavati likvidnost na projektu i zapravo pojačavati aktivnost kako bi se dostigli rokovi.